Dobar dan i dobrodošli na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako na Instagramu preuzeti nečiji video ukoliko želite da ga postavite na story, to jest u priče. Pa da počnem, znači uđete u Instagram, evo zatim recimo kao ovaj video, sada ga preuzmem. Da vratim, znači kliknete ovdje, pa onda na ovo preuzmi, tu kliknete, evo preuzima se video. Moramo se čekati malo, evo preuzimanje uspješno i završeno. Sada uđete ovdje u profilu, pa onda tu u plus, zatim znači da ga možete objaviti da svi vide ili samo vaši prijatelji u priče. Evo kliknut ćemo ovdje u priču i sada znači izaberemo video ovaj koji smo skinuli. Evo vidite, ovaj video sada znači ukoliko želite da ga objavite, kliknete na ovo, samo vaši bliski prijatelji, znači tu kliknete i on će biti objavljen, da podijelite. Znači evo podijeli i gotovo, taj video će biti objavljen, da mogu svi da vide. Porodica kao stup. Evo vidite i sami, objavili smo. To bi bilo sve u ovom klipu. Pretplatite se na ovom kanalu radi još videa koji će biti objavljeni. Pozdrav, do gledanja.